Jedna djevojka napisala koja je došla tu ovdje skoro. Subhanallah, takve riječi napisala, tek počela da klanja. Da vam nisam kazao ko je napisao da se radi o djevojci koja je tek tu ovdje došla, ne biste vjerovali, da rekli biste da je to Yunus Emre napisao. Pa ste tako riječi, malo razmišljate. Tako da ću je išli pričati ženskom rodu, pošto je to ona napisala. Riječi ne znam kojim bi se tebi zahvalila, misli nemam s kojim bi se tebi obratila, misli nemam s kojim bi se tebi obratila. Samo duša moja znade da te voli, niso ode govor stade, da on te ja molim, niso ode govor stade, da on te ja molim. Tvoje ime najlepše je od svega što postoji, jer sve ovdje što vidimo ti sve višnji stvori, jer sve ovdje što vidimo ti sve višnji stvori. Ovaj svijet pećina je, tminom put što skriva. Ovaj svijet pećina je, tminom put što skriva. Ali iz nje, brate, sestro, znaj izlaza ima. Ali iz nje, brate, sestro, znaj izlaza ima. Kada duša zajecati, kad Rabba zavoli, tmina svjetlom tada biva, samo Allah zbori. Tmina svjetlom tada biva, samo Allah zbori. Ako tražiš pomoć, brate, kad rana zaboli, dušom svojom svakim dahom ti Allaha zovi. Dušom svojom svakim dahom ti Allaha zovi. Ovaj život brzo teče, svaki dah se broji. Danas zasja, a već sutra zemlja ga pokrije. Danas zasja, a već sutra zemlja ga pokrije. Ovo tijelo grumen zemlje, znaj da vječno nije. Danas zasja, a već sutra zemlja ga pokrije. Danas zasja, a već sutra zemlja ga pokrije. Na rastanku s ovim svijetom duša izdavnuće, svome dostu dok se sprema, Allah nek šapuće. Svome dostu
dok se sprema, Allah nek šapuće.